небесних воинствах и страхах изи, молим вас пресноми недостойни, да вашими молитвами оградите нас, кровом крыгил небесшественния ваше ясно. Tebe trisetnim glasom pjevaju serafimi i slavoslove heroimi, tebi se klanjaju sve nebeske sile. Ti si sve iz nebića obiće prio, ti si sazdao čovjeka po stici i prilici svojoj i svakim ga svojim darom ukrasio. Ti daješ mudrost i razum onome koji te moli, ne prezriješ grešnika, nego si za spasenje odredi pokajanje, ti si dostojio na nas, mirena i nedostojne sluge tvoje, da i ovome času stojimo pred svetom slavom žrtvenika tvojeg. I da ti prinosimo dužno poklonjenje i slavoslovlje. Ti sam, vladiko, primi trisitu pjesmu iz usta nas grešnih i posveti nas blagošću svojom, prosti na svako sagrešenje, hotimično, nehotično, posveti duše naših tijela i daj nam da ti svjetlosti služuje sve dane života svoga, molitvama svete Bogorodice i svih svetih koji ti prati veko godiše. Jer si svet Bože naš i tebi slavu znosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvijek i u vjekove vjekova.
i utvrdi ga, koji zasadi desnica tvoja. Sonek surano ke ide, ke biskep se ti nambelon taftim, ke katarti se aftim i nefiter se, i dek si jaso. Svijade besvjetli. Gospodi, gospodi, prizri s nebe se viždi, posjeti vinograd se i utvrdi, jego žena sadi, desnica tvoja. Neka žena bolesna tečenja krvi 12 godina, koja je se svoje imanje potrošila na ljekare, i jedan je nije mogao izliječiti. I pristupivši sa strah, dotače se skuda haljine njegove, i odmah sade tečenje krvi njene. I reče Isus, ko je to što me se dotače? A kada si odrica, ko reče Petar i koji bijahu s njim, učitelju narode, koli je gurate, a ti govoriš kome se to dotače. A Isus reče, nekome se dotače, jer ja osjetih silu koja iziđe iz mene. A kad vidje žena da se nije sakrila, pristupi drhteći i pade pred njim i kazamo pred svim narodom šta, zašto ga se dotače i kako odmah ozdravi. A on joj reče, ne boj se kćeri, vjera tvoja spasla te je, idi u miru. Dok on još govoraše, dođe neko od starešine sinagogi i reče mu, umrla je kći tvoja, ne trudi učitelja. A kada ču Isus odgovori mu, govoreći, ne boj se, samo vjeruj i bit će spasena. I došaoši u kuću, ne dopusti nikome da uđe osim Petru, Jovanu i Jakovu, i djevojčinom ocu i materi, i svi plakahu i jauhahu za njom. A on reče, ne plačite. Nije umrla, nego spava, i podsmijevahu mu se, znajući da je umrla. A on izgnaši se, sve uze za ruku i zovnu, govoreći, djevojko, ustani. I povrati se duh njen i ustade odmah, i on zapovjedi da joj dadu da jede. I zadiviše se veoma roditelji njeni, a oni zapovjedi da nikome ne kazuju šta se dogodilo. U vrijeme ono uđe Isus i jedno selo, a žena neka po imenu Marta primi ga u kuću svoju. I u nje bješe sestra po imenu Marija koja sjede kod nogu Isusovi i slušaše besjedu njegovu. A Marta se zauzela da ga što bolje usluži i pristupiši mu reče,
Gospode, zar ti ne mariš što me moja sestra ostavi samo da služim? Reci joj dakle da mi pomogne. A Isus odgovarajući reče joj, Marta, Marta, brineš se, uznemiravaš za mnogo, a samo je jedno potrebno. Ali je Marija dobri dio izabrala koji se neće od nje oduzeti. A dok on to govoraše, podiže glas jedna žena iz naroda i reče mu, blažena utrova koja te je nosila i dojke koje si isisao. A ona reče, zaista blaženi su oni koji slušaju riječ Božiju i drže je. Sina i Svetoga Duha. Draga braći i sestre, danas slavimo dvostruki praznik. Praznik nedeljni, dan gospodnji, praznik kada proslavljamo slavno Hristovo vaskrsenje. Sjećamo se tog spomena u današnji dan, da zablagodarimo Bogu za sve što je činio za nas u ovome svijetu, ali sve ono što čini neprestano dan danas, opet u ovome svijetu. Čuli smo iz Svetog Evanđelja ovdje jednu poučnu priču, odnosno događaj koji se dogodio kada Isus vaskrsao kćer Jairovu svjedočeći i govoreći neprestano čovjeku da je potrebno samo ono malo i ono što izaberemo da to izabrano bude onako kako treba. A to je što je izabrano od Boga i sve to jeste, je vjera naša koju nam Gospod pruža, svjedočeći neprestano. Dok je još bio ovdje na svijetu, Isus čineći razna čuda, vaskrsavao je mrtve, kao što smo čuli sad u ovom evanđelju, iseljivao bolesnike i nemoći naše. Neprestano nas uvjeravao da je On taj istiniti Bog. Govoreći neprestano čovjeku, evo to je istina, da vjerujemo, da poznamo Boga Oca, odnosno Sina njegovog i Duha Svetoga. Čuli smo u evanđelju da jedna žena bila bolesna od tečenja krvi 12 godina. I kako je potrošila sve svoje imanje i svoj novac da se izliječi. I niko je nije mogao izliječiti do samo jedan dodir haljine Hristove. Evo, Isus kaže svojim učenicima da je nekoga se dotakao, a učenici kažu, svi te se dotiču, masa ljudi je oko tebe. Ali Gospod kaže, nekome se dotače jer osjeti ih silu koja iziđe iz mene. Zašto Isus kao Bog sveznajući želi da pokaže u stvari da ga se baš ta žena dotakla u toj masi ljudi? Svi ga se dotiču jer ga žele, svi da ga čuju, da se iscijele od svojih nemoći i bolesti. Ali posebno naglašava ovu ženu koja je bila bolovala toliko godina od tečenja svoje krvi, potrošila sve svoje imanje na ljekare. Isus želi da centrira i da pokazuje vjeru njenu. Onu vjeru koja nije sumnjala da će se sa jednim dodirom haljine Hristove iscijeliti. Zato Hristos to čini. Braći i sestre, mi često pokazujemo svoju vjeru kroz razna svoja djela. Kroz molitve, kroz post, kroz podvig. Neka to želimo da to drugi vide, a to nije potrebno. Naša vjera će se pokazati u stvari na djelu, što Gospod kaže, po vjeri svoje poznaćete se, kako posijete, tako ćete i požnjeti. A da bi požnjeli, dakle ono što posijemo, treba mnogo, mnogo truda i žrtve da dođu rezultati na kraju. Jer rezultat u stvari dolazi na kraju. Voćka prvo se zasadi, pa naraste, pa kad ojača počne da cvjeta, i onda da se sačuva njen plod koji se začne u cvijetu, i na kraju da pretrpi sve kiše, bure, vjetrove i na kraju treba da sazrije. Dakle, braći i sestre, i ova žena toliko godina se patila, ali nije pronašla pravi istiniti put dok nije osjetila, odnosno čula za Isusa koji ide po narodu i iseljivaše svaku bolest i nemoć. Zato ona, shvativši to, uvjerivši se u to, na prost i jednostavan način,
dolazi samo da se dotakne. Dakle, nije njoj bilo potrebno da Isus stane pred nju, da se moli posebno za nju, da iscijeli, nego samo da se dotakne sa vjerom. Koliko smo mi blizu skuta haljine Kristove danas? Mi toga nismo ni svjesni. Da jednom riječu u svom srcu, jednom molitvom u svom srcu možemo da iscijelimo svaku bolest i svaku nemoć u sebi. Ali potrebna je vjera. Šta je vjera? Da u potpunosti predamo sebe Bogu. Ako predamo sebe Bogu 99%, 1% ostavimo za sebe, to nije čista vjera. Čista je vjera, braće i sestre, kao snijeg što se bijeli. Dakle, u potpunosti čista vjera. Bez imalo predrasuda i sumnje da će Bog učiniti to što mi hoćemo. On sam kaže, što god zaištete, u ime moje daće vas. Dakle, on nas uvjerava neprestano da ne sumnja. I problem naše vjere, da kažem, vjere koja je kolebljiva, jeste sumnja. Apostol Toma dolazi među učenike i učenici kažu njemu, Gospoda smo vidjeli ustao iz mrtvih. A on kaže, dok ne vidim rane na njegovim rukama i ne metne ruku svoj rebra njegova, neću vjerovati. Dakle, jedan apostol koji je bio uz Hrista, nije vjerovao do kraja jer je sumnjao. A u tom trenutku Gospod se javlja i kaže njemu, dođi i vidi i stavi prst svoj u rane moje i ruku rebra moja. I ne budi, kaže, nevjeran, nego vjeran. Dakle, u tome je problem čovječanstva. Mi ne shvatamo. Kada shvatimo, onda postajemo sveti. Tako su i sveti oci, tako su i svetitelji, tako je u stvari Bogorodica čiji današnji praznik, praznujem ulaska u hram i njenog apsolutno posvećivanja Bogu. U ondašnje vrijeme nije bilo baš tako zamislivo da se neko posveti Bogu, da bude devstven, dakle da se ne udaje ili da se ne ženi. Bila je tradicija da se svi uzimaju i da se ženi i da se širi ljudski rod. Bogorodica je začetnica devstvenosti, monaštva, žrtve i podviga. Ona je cijela sebe predala Gospodu. Nije se udala pa otišla da se preda Gospodu. Ne. Ona je od treće godine, odnosno od utrbe, u utrbi Ane, njene majke, ona je još od tad blagoslovena. Iznad svih plemena, iznad svih sve tvari ove. Zašto je blagoslovena? Jer je Bog znao da će njeno srce da se opredijeli u potpunosti za njega. Zato je ona učinila i rekla, evo sluškinje Gospodnje, neka mi bude po riječi tvoje. Danas, dakle, proslavljamo tu nepokolebljivu vjeru. Evo i današnji nedeljni dan, pominjemo jedan dobar primjer jedne žene, odnosno čovjeka, bića Bože, koja bez imalo sumnje pristupa Hristu da se iscijeli jer vjeruje. Braćo i sestre, ako mi vjerujemo, za nas ne postoji nemoguće. Vaskrsavat ćemo mrtvi. Zar nije Sveti Sava vaskrsao svog rođenog brata Stefana koji je venčanog na odru? Zar nije Sveti Vasilij vaskrsavao mrtve? Što mi ne možemo da vaskrsavamo danas mrtve? Slaba vjera. Oslabila vjera. Opterećuje nas, braći i sestre, naše tečenje krvi u mozgovima našim. Jer tečenje naše krvi, bolesti naše, da kažem kao primjerom evanđelskom, jeste ovo zemaljski svijet, ovo zemaljske brige, želja za ovim svijetom. Mi hoćemo Boga 90% možda, ali 10% od sebe. Ali Bog neće to. Bog od nas traži 100% čovjeka. U potpunosti biće naše, i dušu našu, i tijelo naše, i dobra djela naša, i slabosti naše. Sve Gospod hoće. Zato on kaže, uzmite jara moj i breme moje, jer jara moj i breme moje lako. Dakle, od nas zavisi. Kako ćemo mi se dotaći skuta haljine njegove? Od nas zavisi. Zašto danas imamo mnogo, hvala Bogu, duhovnih iseljenja i fizičkih iseljenja pred svetinjama, između ostalog Sveti Vasilije naš Ostroški, Sveti Petar Cetinski i mnogi svetitelji, Stefan Dečanski i ostali. Zašto se naš narod iseljuje? Imamo dva razloga. Zato što vjeruje i zato što je bolestan. Bolesni smo i zato idemo ljekaru da se liječimo. A ko nije bolestan? Nema ga na ovom svijetu. Svi smo bolesni. Jer svi imamo, nažalost, u sebi, kako ja kažem, klicu
promenjivosti, grijeha. Ali oslobodimo se, braći i sestre, zar ovi divni svetitelji, odnosno Bogorodica najsvetija, između ostalo nad ovim svijetom, nije se oslobodila tog tereta i tog bremena grijeha? Jeste, jer je rekla, evo, sluškinje gospodnje, neka mi bude po riječi tvojoj. To Bog od nas traži, ne traži nikakve kule i gradove da mu zidamo i ne znam ti šta da mu uznosimo. Žrtve koje kakve. Žrtva, Bogu kaže, duh skrušen, srce skrušeno i smireno, Bog neće prezreti. Zato odbacimo, braće i sestre, ovaj svijet koristimo onako kako treba da ga koristimo. U stvari onako kako nas je Bog naučio. Da dan bude dan, da noć bude noć, da riječ bude riječ, da slovo bude slovo, da ono što napišemo, da to i održimo, ono što potpišemo, da se obavežemo. Da naše da bude da, kako kaže Gospod. Jer ako kažemo da bude volja tvoja, onda neka bude volja gospodnja, a ne mi pola damo volje svoje, pola njegove. To nije pravilno. Bog to neće. Bog hoće čisto. Zato što je On izvor dobra. On je dobar. I On nas poziva kroz Isusa govoreći. Isus kaže, budite savršeni kao Otac vaš nebeski. E to savršenstvo je postigla Bogorodica koja se predala u potpunosti Bogu i tako savršena i najsvetija i najveća iz ljudskog roda darovala sebe opet ovom čovječanstvu. Jer kroz nju dođe spasenje. Preko nje dođe Hristos. Ona je darovala u prirodu, ona je osveštala ponovo u prirodu, podigla. Zato je nazivamo novom Evom. Obnovila je palu prirodu. Ona je Eve i onog Adama koji je pao, koji se griješi, dakle svih nas. Iskoristimo, braće i sestre, vrijeme koje nam je darovano. Iskoristimo svaki dan i svaki minut svog života. Iskoristimo jer će nam biti potrebno sutra. Pitanje kako ćemo mi postaviti pred Boga svoja djela i reći, Gospode, evo, ovo su moje dobra djela. A On će možda reći, pa to su tvoja djela bila dobra za tebe, a nisu za mene. Zapitajmo se da li svako naše dobro djelo, dobro djelo. Ali shvatit ćemo i osjetit ćemo i naučit ćemo da je svako naše dobro djelo onda kada se u potpunosti smirimo, kada se smirimo kroz svoj podvig i kroz život. Kad shvatimo da naš život jeste naše raspeće, a u stvari naše vaskrsenje, to jest prihvatanje volje Božije. Da episkop bude episkop, ono što mu je Bog darovao, sveštenik, sveštenik, otac da bude otac, a majka da bude majka, a dijete da bude dijete. Dakle, svako ima nekakvu ulogu. Ne postoji ovdje čovjek bez uloge. Ali tu ulogu treba ne da glumi, nego da nosi onako kako jeste. Da budem ono što jesam. To Bog od nas traži. Da bude čista, nepokolebljiva vjera. I zato kaže i ovdje, i ovome Jairu, da posmevali su se Isusu, kaže ovdje, znajući da je umrla kćer od ovoga Jaira. A Isus kaže, nije ona umrla, nego je zaspala. Ako vjeruješ, sve moguće. Dakle, braći i sestre, vjera je osnov svega, potvrda svega što ne vidimo i mogućnost svega što mislimo da ne možemo. Neka vas Gospod utvrdi u toj vjeri, u vjeri i slavi Presvete Bogorodice, njenim molitvama zaštiti vas ili ljudski rod. Molite se neprestano Bogorodici da nas osvešta svojim molitvama, da nas podigne fale i grešne i nedostojne, da i da nas udostoji pred prijestolom Svevišnjega u slavi njegovoj. Amin.
Svagda sada i u vek i u sve vekove vekoma. Sve episkopstvo pravoslavni, svjetješeg arhijepiskopa i patrijarha našeg Irineja, da pomene Gospod Bogu carstvu svome, svagda sad u vek i u vekove vekova. Gospodu se pomolimo. Zaštiti, spasi, pomiluj, sačuvaj nas Bože blagodaću Tvoju. Isusa Hrista, Sina Božije, jedinorodnog od Oca rođenog pre svih vjekova, svetost od svetlosti Boga istinitog od Boga istinitog, rođenoga nestvorenog, jednosušnom Ocu kroz koga je sve postalo, koji radi nas, ljudi, radi našega spasenja, sišao s nebesa i obnotio se Duha Svetoga i Marije Djeve i postao čovjek. I koji je raste za nas u vreme Pontija Pilata i stradao i bio pogreben. I koji je vaskrsao u treći dan po pismu i koji se vaznio na nebesa i sedi sa desne strane Oca i koji će opet doći sa slavom da sudi živima i mrtvima i njegovom carstvu neće biti kraja. I u Duha Svetoga Gospoda životvornog koji od Oca ishodi, koji se sa Ocem i Sinom zajedno poštuje, zajedno slavi, koji je govorio kroz proroke, u jednu svetu, sabornu i apostolsku crkvu, ispovedam jedno krštenje za oproštenje grijehova, čeka vaskrsenje mrtvih i život budućeg veka. Amin. Gospoda našeg Isusa Hrista i ljubav Boga i Oca i zajednica Svetoga Duha da bude sa svima vama. Bog neiskazano je polje nevidlje nepostiža, koji uvijek jesi na isti način jesi ti, jedan rodni sin tvoj i duh tvoj sveti. Ti se nas iz nevića prije obiće, a kada smo otvali podigao se nas opet gdje nisi odustao da sve činiš, dok nas nisi uzvao na nebo i darano nam carstvo tvoje buduće. Za sve to mi blagodarimo tebi, jednorodnome sinu tvome i duhu tvome svetome, za sva znana i neznana, vidljiva i nevidljiva dobročinstva koja se naučinjena. Blagodarim ti za ovu službu koju si izvolio da primiš iz naših ruku. Iako pred tome stoje hiljada arkanđela, bezbroj anđela, herojimi, serafimi, šestokrili, mnogoki kriloti koji lete. Objednuličku pjesmu pojući, kličući, uzvikujući, govoreći.
pristupite. Prečisto tijelo Tvoje i ovo sama častna krv Tvoja. Stoga ti se molim, pomiluj me i oprosti mi sagrešenja moja, potivična i nekotivična, učinjena riječu, delom, svesno i nesvesno, i udostoj me da se ne osuđujem pričestim prečistim tajnom Tvojim na otpuštenje grijehova i na život vječni. Prime danas ime Bože i zapričam njega tajne večere Tvoje, jer neću kazati tajne neprijateljima Tvojim, niti ću ti dati celi kao Juda, već kao razbojnik ispovjedam te, pomeni me, Gospode, u carstvu Tvome. Neka mi pričešivanje svetim tajnama Tvojim, Gospode, ne bude na sudu i na osudu, već na istini duše i tijela. Amin. Vama, svetoga vladike našega Gospode, sve Hriste Bože naš, pomiluj nas. Svetih Otaca naših, Gospode Isuse Hriste Bože naš, pomiluj i spasi nas. Neka je blagosloveno i nazdravlje i spasenje Sveto Pričešće, naše sjedinjenje sa blagodaćom Božijom, sa živim, istinitim Bogom. I ovog trenutka, i ovog časa, možemo da kažemo da smo mi jedno tijelo, jedna ruka, jedne ruke, komplet tijelo Hristovo sjedinjeno sa njim, u njemu, u ljubavi njegovoj, u vjeri njegovoj, u žrtvi njegovoj i u vaskrsenju njegovoj. Ali je slavno dolasku njegovom, ako Bog da, po drugi put. I drugi, posljednji put, kada bude Hristos došao, da sudi ovome svijetu, vidjet će samo ono što je dobro i ono što je loše, nažalost. Na nama, braće i sestre, kao što sam rekao u svojoj besedi, izbor. Da biramo, hoćemo li po vjeri, a vjera je ono što je čisto, ono što ne sumnja, vjera je nepokolebljiva, vjera je nerušiva, nego je vjera ona koja vaskrsava čak i mrtve. Dakle, potpuno predavanje naše volje, našeg bića, naše duše, našeg tijela Bogu, jeste u stvari potpuna vjera. Zato imamo slavnu Bogorodicu, čiji spomen danas slavimo, njenog ulaska u svetinju nad svetinjama, jer njenim ulaskom u svetinju nad svetinjama, ne da se ona osveštala lično, nego je i ona osveštala ovaj cijeli svijet. Obnovila je palu prirodu, nova Eva, Bogorodica, primivši zapovesti Gospodnje, bez imalo sumnje, bez predrasuda, nego u potpunosti. Samo pitala Gavrila kako će to biti, a on kaže, Duh Sveti doći će na tebe i sila Svevišnjega osamiti. Dakle, braćo i sestre, ona reče dalje, one najbitnije riječi koje mi treba neprestano da ponavljamo i svojim mislima i svojim riječima i svojim djelima. Evo, sluge Gospodnjeg i suštine Gospodnje, neka mi bude po riječi Tvojoj. U to malo riječi, braće i sestre, nalazi se spasenje. U to malo riječi mi postajemo sveti. Ali ako to ne kažemo, odnosno ako to ne praktikujemo, danas je nešto najgore možda, što mi to izgovaramo stalno, ali nismo se predali potpunosti Bogu. Zato ćemo biti osuđeni ako to ne činimo. Ali da ne bi bili osuđeni, jer se nama neće suditi po riječima, nego po tijelu. Mi rekao smo, ali ispuni smo. Nego treba bude onako kako rekao smo, što rekao smo, to ispuni smo, ispovjeda smo ono što ispovjeda smo i prinesimo pred oltar, pred ove žrtveni sveti cijeloga sebe. Jer u molitvi, kada pominjamo Bogorodicu i sve svete, kaže tamo sami sebe, svaki od nas, jedni druge i sav život svoj Hristu Bogu. Ne polo, ne trećinu, ne 99%, nego 100%. Dakle, sebe predajemo. To su učinili naši slavni oci. Na prvom mjestu Bogorodice, kao što je i danas spomenuo smo, odnosno spomenjen slavni ulaska u hranu. Ona se sva posvetila Bogu, sva se dala Bogu. Zašto to i mi da ne činimo? Nema veze ko je otac i majka, ko je monak ili sveštenik ili episkop. Dakle, nije bitno.
nosite svoju ulogu, a sav svoj život predate Bogu. Budite i radnici na njivi, i u kancelariji, i na putu, i na granici, i u bolnici, i u crkvi, itd. Ali opet možemo biti Hristovi, od nas i zavisno. Evo i ova žena dotakla se kaljine Hristove i iscijeli se. I osjeti Isus silu da iziđe iz njega. Mnogi su se njega doticali, kao i mene kad ja dođem tu. Ali iziđe sila iz Isusa, da pokaže vjeru te žene. I do dana današnjeg njena vjera se propovjeda. 2000 godina mi to svjedočimo i do kraja svijeta ćemo se svjedočiti. Kao i ona žena što je iznila miro skupoceno na glavu Isusu i obrisala kosmo svojom noge njegove pred pogreb njegov. A Juda nesretni srebroljubac govoraše, što nismo to miro prodali, dali se romasi. Mnogi danas mudruju, mnogi danas pametuju. A braće i sestre, to je toliko jednostavno. Toliko jednostavno i prosto, samo treba da vidimo. A da bi vidjeli, moramo se osloboditi od zemaljskih briga. Treba da brinemo, ne smemo previše. Nego onoliko koliko je, što kaže, svakom danu je dovoljno zla njegovog. Dan ima svoj sat, svoj minut i svoju sekundu. Nemojmo mi uveličavati vrijeme. Gospod je to stvorio radi nas, jer smo mi u vremenu. Zato iskoristimo ovo vrijeme i svaki trenutak, jer nam je svaki dan već manje i manje izbrojano. Sve manje dana u životu našem. Svaki dan se broji. Svaka sekunda nam je odbrojana. Zato budimo oprezni u ovom životu. Jer imamo veliku odgovornost. Imamo veliki dar. A taj dar koji smo dobili možemo da izgubimo. Ne daj Bože. Hvala svima na ljubavi. Hvala na ovako predivnom liturgijskom sebranju. Ovako treba svake nedjelje da se sabira. Sad jeste Božićni post. Ali kod nas Srba je vrlo loš običaj što se Srbi pričešćuju najviše posta. Nažalost, naučiše tako krivo pojedini sveštenici srpski narod. Ali to je za osudu. Jer kad vas mi blagosiljamo na kraju liturgika kažemo spasi Bože narod tvoj i blagoslovi narode tvoje. Mislimo na one koji su naslijedili ono što su dobili. Kako ste vi nasljednici ako niste dobili nasljed? Što je to nasljed? Pričešće. Mi naslijedili smo, mi primismo i vama dajemo. Koga uzme oni nasljed? Dakle, taj blagoslov se odnosi samo na one koji su se pričestili. Zato pričešćujte se od svake liturgije. Nemojte misliti da to uvodimo nekakve nove prakse. Mi u stvari propovjedamo ono što je istina. Samo to treba osjetiti, treba shvatiti. Na svaka liturgija je ista. I ova danas, u postu Božićnom, na današnji praznik, i ona prije 15 dana, 20 ne zamija, kad nije bio post. Post je priprema za Božić, za praznik. Naše malo žrtve obricanja, malo, a da mi vrlo često uživamo u slastima današnjeg posta. Ugađamo sebi sa raznim vrstama jela. Čak uzimamo takozvani posni sir. Nema sira, nikako, ni posno. Ne postoji. U našim mislima je želja naša, nije u pitanju da ne možete pojesti postan sir. Želim vam reći da treba da se odriče. Kada Isus išao u pustinju 40 dana da posti, on nije ni jeo ni pio. A mi 40 dana uživamo malo ribe, malo ulja, malo vina. I nije postio. Braći i sestre, post je da krče creva, da se osjeti glavni žeć, žrtva, dakle, ne traži niko od vas da vi ne jedete ništa, ne daj Bože, ali da malo žrtve pokažemo, svi zajedno. Osjetit ćete veliku blagodat i blagost. Zato pripremamo se za Božić kroz post. Srijeda i petak da se sjedimo častom krsta, da se sjetimo vrlina, dobrih dijela. Dakle, sve ovo što činimo, činimo samo da bi centrirali sebe i posjetili sebe Bogu. I onda tako kad to osjetimo mi i grešni i nedostojni, pristupamo se to čaši. I Gospod kaže, ništa nije došlo da spasava pravednike, nego grešnike. Ko je ovdje bez greša? Nema. Nijedan nije rođen pod nebeskom kapom čovjek, a da je bez grijeha. Samo je jedan bez grijeha, Isus Hristos. Zato, braće i sestre, pristupajte svom pričešću, isto kao i danas. Trudite se, jer to je zbog vas. Ne služi se ovdje liturgija zbog mene ili zbog sveštenika.
nego zbog svih nas. Iskoristite, kažem vam, vrijeme koje vam je dato. Iskoristite onaj trenutak kao ova žena kad je Isus naišao masi ljudi i dotače se. Šta ćemo ako se ne dotaknemo Krista? Ko će nas isceliti? Dakle, dotičite se. U ovoj svetoj liturgiji Krista trudite se i shvatit ćete sve ovo što vam vaš episkop govori. Poprosite što malo odužim, ali i želim da iskoristim vrijeme da vas iz srca poučim sa ljubavlju i s onim što mi Gospod da da kaže u ovom trenutku. Hvala ocu Igumani Saji, hvala sveštenicima sa služiteljima koji su danas služili ovdje, mati Igumani Justini koja je ovdje vaš, naš, da kažem, redovni ili vaš redovni gost, što je jako lijepo. Mi smo bili sad u Crnoj Gori za Svetog Arsenija i tamo smo zaista osjetili i prije svakako svojim dolaskom, ali pogotovo sad za praznik Svetog Arsenija 10. novembra, osjetili smo zaista jedno jedinstvo i ljubav zajedno sa njom, sa mitropolitom, našim Filohijem, sa cijelom crkvom, sa Svetim Arsenijem, nasljednikom Svetoga Sava, koji je ništa manje nego ravan Svetom Savu. A mi ćemo biti ravni isto njemu, ako budemo slijediti, kao Sveti Arsenij i kao svi sveti, odnosno kao Bogorodica. Bićemo Hristosima, zato trudimo se tome. Hvala Mati Igumani, hvala. Još ovdje imamo posebnu blagoslov i čast da vam pokažemo da cjenivate ovdje mošti naših svetih mučenika Jasenovačkih. To je rijetkost, zato što tih mošti ima mnogo, ali se ne smiju dirati, tamo ne bili ovi nesretni Hrvati, da se tamo dira. Ali evo ima oni koji su ih našli i dobili dijelić mošti mučenika iz Jasenovca i to mošti djeteta. Sinoć sam dobio poruku jednu jučer, užasavajuću poruku, koja me jako potresla. Vladika mi je dalmatinski poslao poruku i kaže, Vladika Gerasim kaže da Hrvati vade kosti mučenika iz Jadovna i preseljavaju u Bosnu. Braći i sestre, oni ne diraju, oni ne miruju. Ja ne želim ovdje da izrazim nekako mržnju prema Hrvatima koje iskreno poštujem i volim, imam mnogo prijatelja. Ali vidite do šta je došao čovjek. Ne daju ni mrtvim kostima mira. Ovaj svijet ide u propast. Molite se, Gospod. To je užasna informacija. Zaista sam se potresao. Jer sam pročitao na gore piše Jasenovac, Jadovno, na onoj fresci gore, srpskim učenicima, pa se sjedi to da vam kaže. Žalosno. Ali njima neka bude na čast, neka nam oprosti Gospod. Kao što je rekao na krstu onima koji su ga zapinjeni, oprosti im Bože jer ne znam što čini. Dakle, priđite ovdje sada na blagoslov da cijelivate mošti mučenika Jasenovačkih, naših otaca i praotaca, zbog kojih mi danas ovdje stojimo, slobodno i propovjedamo. Da njih nije bilo, ko zna gdje bi mi danas bilo. Možda bi bili neki drugi. Hvala svima, oprostite što sam odužio. Neka vas Gospod čuva, otvrdi vjeri ljubavi i da uvijek u mislima vašim, odnosno našim, bude ona riječ. Evo, sluge Gospodine, neka mi bude po riječu tvojoj. Amen. Živjeli. Preosvećeni vladiko, dozvolite da se u ime ovog vjernog naroda zahvalim na vašim dolaskom, na vašim molitvama, vašoj ljubavi. Svaki vaš dolazak je dolazak našeg Gospoda Hrista, vi ste ikona Gospoda Hrista. Danas se svi zajedno radujemo ovom velikom prazniku. Iskoristit ću priliku da se zahvalim ocu Isaiji na njegovom dolasku, na njegove žrtve molitvama, braći sveštenicima, ocu Slobodanu Tijaniću, ocu Serbiju, koji često dolaze u našu parohiju, radi su gosti, pa i njima neka Bog daruje snage i blagoslova svog nebeskog. Sa nama je danas i mati Justina i ona je ovom prilikom donela jedan dar našem vladici svetoga Serbija Radonješkog. Ja sam zamolio mati da ona uruči tu ikonu u ime svog manastira i sestrinstva manastira Žrebanik. Mati, hvala vam puno i vama. Ove sestre monahinje zaista uvijek nas iznenađuju svoja ljubav i daruju, ne samo da kažemo ovim darovima bogatim, nego svojim ljubavima na prvom mjestu, svojim molitvama. Zato uvijek ih podržite, pomozite, što god možete. Jer Crna Gora i mitropolitan Filohije sa svojim sveštenstvom i monaštvom
gdje na veliko raspeće dole. Ali kad sam čuo da ima oko 350 monaha i monahinja u Crnoj Gori, onda sam zaista bio presrećan. Znam, mati Gumane, kako je to bilo prije 30 godina. Sve je bilo razvaljeno i pusto. Zaista, velike blagosti Boži i tu bolj naša Antilohije. I ovo monaštvo sveto koje neprestano bdije u Crnoj Gori. Ne samo za Crnu Goru, nego za cijeli svijet. Jer mi danas ne služimo liturgiju za sebe, nego za cijeli ovaj svijet. Hvala mati, dobro nam dolazili. I mi vama i vi nam. Živjeli, svako dobro. Braći i sestre, vi ste sada da uzmete blagoslovenija Božija predobra ženije i čelovjeko spasenija propovjedanije. Pravje Boži jasna djeva javljajecja i Hrista sjem predvozješajet. Toj i mi vele glasno vozopim, raduj se ja smotrenija zviždite neba i ispolnjenja.